uzvišeni Bog, apsolutnom voljom svojom i ne konsultujući nikoga, određuje gdje ćemo se roditi i gdje ćemo umrijeti. Nama je uzvišeni Bog podario slobodu izbora, pa smo mi slobodni mjesto našeg življenja urediti. Mi imamo slobodu organizovati život onako kako je Allah Dželešanuhu zadovoljan. Možemo, naravno, koristeći se slobodom od gospodara podarenom, okrenuti leđa zahtjevima stvoriteljevim. Pa smo mi slobodni organizovati društvo u kojem nema korupcije i mita. Mi smo slobodni organizovati društvo u kojem ni u jednom segmentu njegovog funkcioniranja, a posebno u sferi zapošljavanja, nema nepotizma. Jesmo li slobodni organizovati društvo u kojem svi, pa i radnici, imaju prava? Jesmo li slobodni organizovati društvo u kojem svi, pa i siromašni, imaju pravo na obrazovanje? Ko nas spriječava da organiziramo društvo u kojem će biti vrijednost, pravda i pravičnost, suosjećajnost i samilost? Ko nas spriječava da u mjestu našega staništa bude više cvijeća, a manje smeća, i da to mjesto našega življenja držimo čistim? Ako ne odlučujemo gdje ćemo se roditi i gdje ćemo umrijeti, jesmo li slobodni odlučiti kako ćemo mjesto našeg življenja urediti? I tome bi nas 15. šabanska noć Lejletul Berat mogla podučiti. Mogla bi nas podsjetiti da razlučimo šta je to nama u životu od gospodara mimo naše volje nametnuto, a šta je naš izbor. I da zaključimo da sve što je naš izbor, naša je i odgovornost. Jesmo li mi izabrali živjeti u društvu korupcije, u društvu nepotizma, u društvu potlačenih radnika? Jesmo li? Mi smo za to i odgovorni. Niko, ni otkud, neće doći promijeniti to stanje. Neka nas Lejletul Berat podstakne da ispunimo svoje obaveze. Ko će nam biti roditelj? Ne odlučujemo mi. To za nas stvoritelj bira. I kad nam bira, onda nam još naređuje da prema njima budemo poslušni i da im hizmet činimo. Uzvišeni Bog, nakon što naređuje roditeljima poslušnost, naređuje i uslužnost, makar mi s njima ne bili zadovoljni. Ve in džahedake, ala en tušrike bi ma lejse leke bihi ilmun, felatu ti huma ve sahib huma fi dunja me arufa. Uzvišeni veli, ako te budu nagovarali da nekog mimo mene vjeruješ, nemoj ih poslušati. Ali prema njima na dunjaluku opet velikodušan budi. Služi im, hizmeti im, pomaži im. Mi ne biramo ko će nam roditelji biti, ali biramo stranu, svrstajemo se u one koji su im poslušni ili one koji to nisu. A velika je stvar biti u grupi onih koji su roditeljima poslušni. Čujte poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. On veli da je postojala blaža riječ od uf, Allah bi je zabranio. A vi znate
da Bog uzvišeni kaže u Kur'anu, roditeljima ne recite ni uf. Pa poslanik veli da je postojala blaža riječ, da izraziš svoje negodovanje prema roditeljima i tu bi Allah zabranio. I čujte šta dalje veli poslanik. Neposlušnik prema roditeljima može činiti šta hoće, neće ući u dženet. Poslušnik prema roditeljima može činiti šta hoće, neće ući u vatru. U 15. šabanskoj noći djela se uzdižu Bogu. Ako želimo u dženet, bez roditeljskog zadovoljstva tamo nećemo moći. Hoćemo li imati djecu? Hoće li ona biti muška ili ženska ili i muška i ženska? Ko o tome odlučuje? Lillahi mulku semavati vel ard. Jahluku ma ješa. Jehebu li men ješa u inasen ve jehebu li men ješa u zukur. Evju ze viđuhum zukranen ve inasa ve jeđalu men ješa u akima. Innehu alimun kadir. Allahova je vlast na nebesima i zemlji. Stvara šta hoće. Kome hoće daje žensku djecu? Kome hoće daje mušku djecu? Kome on hoće daje i mušku i žensku? A koga hoće ostavi bez poroda? On uistinu sve zna i može. Ali mi, braćo, odlučujemo kako ćemo tu djecu odgojiti kad nam ih uzvišeni pokloni. Hoćemo li ih u mektep slati? Na džamiju naviknuti, kakvom oblačenju i kakvoj modi podučiti. Hoćemo li od njih trajno dobro proizvesti i sebi omogućiti da nam knjiga dobrih dijela ne bude zatvorena onog trena kad nam se oči zatvore? Sigurni smo da će jedne godine u noći 15. šabanskoj Allah Dželešanuhu melekima saopštiti moje, tvoje, naše ime i narediti im da preselimo sa svijeta ovog u godini toj. S čime ćeš preseliti? S vjerom ili bez nje? S dobrim dijelima ili bez njih? S borbom za pravdu ili s pomirenjem da živiš u društvu u kojem vlada agonija nemorala, korupcije i ukupne propasti? Hoćeš li preseliti, a da su roditelji s tobom zadovoljni ili sa njihovom srdžbom? Hoćeš li preseliti i iza sebe ostaviti trajno dobro koje se zove dobro odgojeno dijete? Lejletul Berat nas podsjeća da ćemo sigurno preseliti. A danas ćemo sa džume otići s pitanjem s čime ćemo preseliti. Pomozi nam uzvišeni Bože da dan preseljenja spremno dočekamo.